i to će sada kao župnik u ovoj prošnji učiniti. Godine koje čitam, godine su koliko su ubijeni Ivezići imali kad su pobijeni. Molimo za pokojne Iveziće. Anu Ivezić 7 godina, Ana Ivezić 9 godina, Boja Ivezić 43 godine, Boja Ivezić 79 godina, Dane Ivezić 32 godine, Dane Ivezić 72 godine, Ika Ivezić 7 godina, Ika Ivezić 42 godine, Ika Ivezić 65 godina, Ika Ivezić 76 godina, Jakov Ivezić 3 godine, Jela Ivezić 14 godina, Jelena Ivezić 4 godine, Jelka Ivezić 18 godina, Josip Ivezić 43 godine, Jure Ivezić 3 godine, Jure Ivezić 12 godina, Jure Ivezić 42 godine, Kaja Ivezić 9 godina, Kata Ivezić 35 godina, Kata Ivezić 69 godina, Luka Ivezić 6 godina, Luka Ivezić 82 godine, Lukica Ivezić 12 godina, Mara Ivezić 5 godina, Mara Ivezić 18 godina, Mara Ivezić 42 godine, Marija Ivezić 8 godina, Marija Ivezić 27 godina, Marko Ivezić 37 godina, Marko Ivezić 75 godina, Miša Ivezić 15 godina, Milan Ivezić 27 godina, Milan Ivezić 40 godina, Nikola Ivezić 26 godina, Pero Ivezić 9 godina, Stjepan Ivezić 12 godina. Primi u svoje kraljevstvo, molimo te. Hvala ti, Gospodine, za evanđeoske riječi koje nas upućuju u tvoje kraljevstvo.